Pozdrav! Sada ćeš dobiti par informacija kako možemo i kako ide zarada preko Instagrama. Kao prvo, moram kazati ovo dolje, odricanje od odgovornosti. Znači, prvo mora znati da ovo nije Ponzi shema ili shema brzog bogaćenja bez zajamčenih rezultata. Što je tu najvažnije, svatko treba da uzme svoje vrijeme i da prođe neko vrijeme kroz tečaj da nauči i implementira i ustraje u to. Jer rezultati i konačni rezultati se mogu uveliko razlikovati od osobe do osobe, jel da? To sve zavisi koliko čovjek radi na tome. Znamo da se nitko nije obogatio na Instagramu preko noći, a to možeš pitati svakog influencera koji zaradi 100, 200, 300 tisuća eura mjesečno, da je on isto trebao neko vrijeme. Što je najvažnije ovdje za puno ljudi je to da možeš od danas sa ovom edukacijom da preko Instagrama faceless, znači bez lica, znači ne možeš postaviti tvoje lice, zaraditi novac. I sa ovom edukacijom pomažemo ljudima da mogu zaraditi novac preko Instagrama. Zato bi te zamolio da doista uzmeš 15 do 20 minuta tvog slobodnog vremena i da doista pogledaš ovaj video od početka do kraja, jer jedino tako ćeš razumjeti moć ove informacije. I naravno to možeš i pošerati dalje, a do kraja ćeš i vidjeti zašto. Da se prvo predstavim, ja sam Dejan iz Hrvatske i moj cilj je bio da preko faceless akaunta zaradim negdje oko 500 do 1000 dolara mjesečno prvo, a onda naravno da se to i poveća sa veličinom moga naloga. Tako da bi mogao pokrivati još ekstra troškove moga života i omogućio si bolji život. I pošto smo već naletili na jako puno skemova i jako puno novaca izgubili, je bilo od toga dosta i rekao sam dosta toga, sad doista moram nešto uzeti što je dugoročno, što je transparentno, što puno ljudi zna, milijone ljudi, i to je baš ovo zarada preko Instagrama. Pa pitao sam se uvijek da li je to sve u mom životu što se mogu postići i gdje je moj Porsche kao što neki drugi voze, gdje je moja jahta i gdje je moja vila. Bilo mi je baš čudno i nekako i žalosno sam na to sve gledao kako neki influenceri na Instagramu mogu toliko puno zaraditi novaca. Dok sam se ja zadovoljavao sa nekim postom od 9 do 5 ili sa nekim skemovima gdje smo uvijek gubili novac. I naravno da li mogu sa tim zaraditi lovu da mogu si omogućiti bolji život. Znači ovdje vidimo jednu gospođu koja je napisana na Instagramu, nikada se nije mogla zamisliti da će toliko zaraditi preko Instagrama, znači kako ovaj mjesec zaradio 26.000 dolara iz kreveta. Kako je onda ovaj drugi tip zaradio 56.000 dolara. Kako je ova osoba ovdje gore zaradila 60.000 dolara. Kako je onda ova osoba dolje zaradila 76.000 dolara. Samo ti kažem, ovo tu što je u plavo, to je oficijalni račun na StanStore i tamo upotrebljavaju svi influenceri i oni koji se bave sa Instagramom, upotrebljavaju njihov račun gdje automatski dobivaju novac. Kako je ova osoba dobila 60.000 eura na mjesec? Ova osoba je dobila na mobitelu, evo tu na StanStore, 103.000 eura. Ovdje imamo jedan račun na StanStore od 250.000 eura preko Instagrama. Ovdje imamo 83.850 dolara na Instagramu u jednom mjesecu. Ovdje imamo jednu osobu iz Instagrama koja kaže how much malo je ona zaradila ovaj tjedan. Znači, ponedjeljak 2.943 dolara, utorak 3.459 dolara, onda imamo srijeda 12.000 dolara, onda imamo četvrtak 15.000 dolara i petak 10.000 dolara. Ili ova cura isto u aprilu mjesecu si zaradila 51.218 dolara. Nikad se ne bi zamislili da se može preko Instagrama zaraditi toliko novaca, kaže ona. Idemo dalje. Ova tu cura je u maju mjeseca zaradila 11.000 dolara, u juniju 49.000 dolara, u juliju 440.000 dolara, u augustu 570.000, u septembru 510.000, u oktobru 325.000, u novembru 312.000, u decembru 183.000 dolara. I ima tu još bezbroj puno drugih rezultata koje možeš vidjeti, ali
ne smemo previše od ovih rezultati pokazivati zato što čovjek jednostavno neće moći vjerovati da se to tako doista može zaraditi od Instagrama. Na kraju krajeva, šta misli zašto Messi i Lionel Messi i kako se zove, Cristiano Ronaldo i takvi influenceri imaju baš na Instagramu račun? Ali još jedan račun ću ti pokazati, ali samo jedan. Evo, pokažem to je samo ovo. 1.121.455 dolara na mjesec. I tako sam se do prije godinu dana pitao odakle ovi ljudi i tako mladi ljudi od 16-15 godina zarađuju tako velike astronomske cijene i zarade. I kako je to moguće i gdje to oni nađu to informacije. I naravno, pitao sam se da li ja to mogu ili su te zarade dolučene samo za neke ljudi koji spadaju u neku elitu. I kada sam došao do informacije, ja sam totalno poludio vidjeti kako ovi ljudi mogu zarađivati i još nešto mi je bilo važno. Više nije vrijeme mrežnog marketinga, nego sada je vrijeme affiliate marketinga, attraction marketing. I naravno najvažnija stvar, pratitelji. Znači puno tih eksperta i guru su tek stari već negdje od 11, 12, 13, 15, 16, 20 godina. I oni su multimilioneri ili milioneri, ali jer je logično da ako zarade 50, 60, 100 tisuća eura mjesečno, da su onda i multimilioneri godišnje. A puno osoba su i čak i mlađe od 15 godina, a zarađuju još više i puno više nego samo, 100-200 tisuća eura mjesečno. Ja bi ti sada mogao na stotine primjera ovdje sad pokazati ove njihove, koji ljudi su to i koliko oni zarađuju. Ali ću ti samo pokazati vani jedno par primjera. Ovdje je ova cura skroz desno, ako vidiš. Desno. Samo malo. Je bila na onoj emisiji, ako možda znaš, onoj američkoj poznatoj emisiji The Sharks, znači tamo su oni, znaš, oni kao što je bio Mark Cuban, koji su investirali u neke dobre projekte, a ljudi su dolazili tamo i predstavljali su njihove firme. I ova tu cura je tražila 10 milijuna za investiciju i kada su joj ovi rekli pa koliko imaš ti zarade, a ona je rekla pa oko 260 tisuća dolara, a oni kažu, ma nije baš to toliko puno na mjesec da traži 10 milijuna za investiciju. A ona rekla, ne, nije to mjesečno 260 tisuća dolara. A oni kažu, šta, možda mjesečno? A ona kaže, ne. A oni gledaju, a ona kaže, ne, nije mjesečno, nego na dnevnoj bazi. I taj video si možeš i ti sam pogledati, imaš ga na YouTube-u. Onda ovdje imamo jednu curu, ako možda znaš, zove se Bella Porsche. Ona je sa jednim videom koji je išao viral zaradila preko 28 milijuna dolara. Zapravo, da budem precizni, 9 milijuna dolara sa ovim videom. A naravno sa onim ostalim još puno više. Ovaj dečko ovdje, kao tinejdžer, zaradio je mjesečno 500 tisuća dolara. Bio je intervju sa njim i rekao je da sada zaradio oko 500 tisuća, ali da prije zaradio 500 tisuća, ali sada što vrijeme više prolazi, da je sada kod 750 tisuća dolara mjesečno i da neće puno vremena proći gdje će zaraditi iznad $1.000.000 mjesečno. Znači, počeo je sa 13 godina kao tinejdžer, danas ima 17 godina. Ali idu još luđe priče. Ova cura je 11 godina stara, za 2,5 godine zaradila je, čekaj samo da pogledam, znači zaradila je 23 milijuna dolara. I naravno sebe i svoju familiju već je poslala u penziju. Znači i danas živi u jednoj bogatoj vili sa par milijuna, uživaju, imaju pool, zafrkavaju se, zovu prijatelji, prijateljice i ovako se zabavlja.
Što bi rekli, nije loše za jednu djevojčicu od 11 godina. Ali pazi ovo, sada ide još luđe. Ove dvije 9-godišnje djevojčice, ove blizankinje sa 9 godina, u 3 godine 47 milijuna dolara su zaradile preko Instagrama. Apsolutno ludo, i sada bi ti ja mogao i puno drugih još primjera da ti ovdje dam, ali ne želim sad da te davim sa tim. Sada, ja sam krenuo u potragu za informacijama i edukacijama, ali pazi ovo, imaš jako puno edukacija gdje jako puno novaca košta, 2000 eura i 3 i 10 i tako dalje, ali usprkos tome jako teško napraviš neki novac. Evo, ovdje gore i moja priča i možeš se isto pogledati i pročitati. Bilo je dana kada sam mislio, kada sam uzeo neke programe i edukacije, da ću prestati baciti to sve i da više neću ići dalje. Ali dok jednog dana nisam naletio na Instagram na jednu mladu djevojku koja nije tamo reklamirala neke viletine i ne znam šta, nego je bila sasvim obična u džinsu i koja je gore rekla da je u godinu dana zaradila preko 3,7 milijuna dolara. A to bi se moglo i vjerovati jer je imala i veliki broj followera. I ovdje vidimo kako je u jednom mjesecu zaradila 570.000 dolara. U jednom mjesecu. Znači ona je u par mjeseci multimilioner. A što je jako zanimljivo, nije ona tamo nešto pokazivala, kao što sam rekao, Porsche, ona je bila jednostavno u kuhinji, u džinsu, u jednoj majici i radila na laptopu. Znači ona je nudila MRR kurs, znači to znači Master, Resell Rights. I za razliku od drugih kursa, ovaj je koštao samo 500 dolara. A bilo je i drugih koji su neki drugi nudili, bili su i kursovi od 5 i 10.000 dolara. Ja sam opet bio malo skeptičan i pitao sam se, pa da li ovaj kurs od 500 dolara ima takvu veliku dodatnu vrijednost kao ovi kursovi od 2, 3, 4, 5.000 dolara. Ponuđen mi je bila ova edukacija od jedne žene, od jedne dame ili cure, koja je za samo prvi 9 mjeseci zaradila 4,2 milijuna dolara. Samo u januaru 2024. je zaradila preko 600.000 dolara. U sljedećem mjesecu je zaradila preko 700.000 dolara, to znači samo za 2 mjeseca preko 1,3 milijuna dolara. I to u samo 8 tjedana. A za 1,3 milijuna dolara već se može dobiti i neki malo bolji auto, neka jahtica i neka mala kućica. I ništa, kada sam to vidio, rekao sam nema druge, kad je ovako jedna osoba uspješna, moram je pratiti i da me da instrukcije i da mi pokaže put kako i ja to mogu napraviti. I onda sam rekao, ja moram ovaj Porsche i ovu jahtu imati. Ma ne Porsche jahtu, nego ja sam rekao, ja moram ovaj kurs imati. I to odmah. I tako sam išao na njen back office, unutra sam ukucao sam podatke za karticu, platio sa karticom i bum, i došao mi odmah kurs. I par minuta kasnije bio sam već u back officeu gdje sam imao sve živo preglede i sve žive informacije o tome. Doista od prvoga trenutka kada sam vidio te sve module koje se sve tamo pokazuju i koje informacije, bio sam jako naodušen. I siguran sam da će ova edukacija nadmašiti sve edukacije i zato nije niti čudo od kada sam počeo do sada već ima 10.000 novih članova koji su uzeli tu edukaciju. I ovaj kurs će do kraja godine sigurno dominirati tržištem. Znači, niti nisam počeo sa razvijanjem TikToka i Instagrama i već sam prvi mjesec zaradio 1.491 dolar. Rekao sam par prijateljima i neki od njih su odmah uzeli ovu edukaciju. Sada, pitam Edama, čekaj malo, ako se ti prodao 3 kursa i svaki kurs košta 500 dolara, ma kako se ti onda ovdje zaradio 1.491, koliko se ti dobio provizije?
Pa prije sam ti rekao za MRR, znači Master Resell Writer, koji ti baš omogućuje da ti uvijek kada nešto prodaš dobiš ne 10% provizije, ne 20%, nego 100% provizije. Ili drugačije rečeno, prihod je jednako zarada. Evo sad sam imao isto jednog prijatelja koji je prodaje nekretnine i pitao sam ga pa koliko ti napraviš prihoda. Eko pa prošli mjesec oko 20 milijuna, pa pitao sam ga pa koliko si onda dobio ti novaca od toga. I pitao sam ga pa dobro koliko si onda to zaradio za godinu dana, jel? A on je rekao pa tu negdje 3%. A onda sam ja rekao, vidiš, da bi ovdje imao ovo tu i da bi ovo prodavao, ovdje bi dobio 100% proviziju. Onda je rekao, pa kako je to moguće? I onda kad sam mu objasnio, onda je čovjek uzeo isto edukaciju. Jer sam rekao, gle, zamisli da ovdje napraviš prihoda 1 milijun i ti dobiš ovdje ne 3% od 1 milijuna, nego dobiš 100% od 1 milijuna. I bio je doista ostao bez riječi. Znači, za sve ostale informacije možeš mi pisati privatnu poruku ili možeš direktno ići na Stan Store /DJ Success i tamo možeš direktno da kupiš edukaciju. Tamo ćeš dobiti i jako puno drugih testimonija od drugih partnera i njihovim zaradama koji su oni napravili do sada. I ideš ovdje dolje na baton lijevo ili desno, znači jedan je engleska verzija, druga isto za sada njemačka verzija i možeš si to pogledati ili možeš podijeliti drugim ljudima. Znači tamo imaš objašnjeno sve na engleskom jeziku, a tamo na ovoj drugoj strani imaš objašnjeno za sada na njemačkom jeziku. Što ti moram kazati, edukacija je na više jezika, to je i jedina edukacija koja ima i na njemačkom, i na engleskom, i na talijanskom, i na francuskom, i na španjolskom, i na portugalskom, i još će dolaziti druge tu jezici i zato je i to isto jedna velika prednost. I sad još na kraju jedno važno pitanje koje se svatko postavlja prije nego što želi krenuti. Šta se može u najgorem slučaju ovdje desiti? U najgorem scenariju može se desiti da to nije za tebe, zapravo ne da to nije za tebe, nego da to nije za svih 50,000 partnera koji su već uzeli ovaj kurs i već ga upotrebljavaju na Instagramu. A da ti jedini ti to ne možeš. Znači, ako ne uspješ onda, ako ne želiš to više upotrebljavati, jednostavno su tvojih onda $500 čao, ali još uvijek ti ostane edukacija i možeš upotrebljavati ti ili netko drugi kada god ti to želiš. Znači, tvojih 500 eura nema, ali ti ostaje edukacija. Šta ćeš ti sa njom raditi, to ti još jedino što ti onda preostaje ako kažeš ja neću više, ja dajem otkaz. Ali idemo vidjeti što sam se ja pitao, šta sam ja sve do sada sa 500 eura napravio ili potrošio u mom životu. I onda dođem do zaprepanjujućih ideja i sjećanja šta sam to sve radio, a vjerojatno imaš i ti. Recimo kupim za sebe ili za djecu nekoj igrice ili neki PlayStation $700, negdje oko 500 nešto eura. Znači, da bi netko sa tim po cijele dane bio kući i trošio svoje zlatno vrijeme i igrao se sa tim igricama što mu ništa ne nosi koristi, a još najmanje financijske koristi. Ili ovdje jedan primjer, jedan iPhone recimo koji košta $1,600. Znači, jedan iPhone za $1,600 ili neki drugi telefoni koje smo do sada sve kupovali. Ili ako ide sa prijateljima 2, 3, 4 puta na neku žurku, na neku večeru i najkasnije tada kada izađeš van iz restauracije vidiš da su tvojih 500 eura čau. Nažalost, po neki put se i tako najedemo da nas onda boli i trbuh. A sada samo da se razmišljam, a šta ako to doista i kod mene djeluje i da to i kod mene rodi plodove? Naravno, onda bi si mogao kupiti i priuštiti u životu ti i tvoja familija i možda još i familija od tvoje familije
neke stvari za koje si do sada samo sanjao. Šta trebaš napraviti? Jako jednostavno, kao što sam ja napravio i puno drugih. Ideš ovdje dolje, klikneš na bijeli buton, uđeš unutra, da li na engleski ili na hrvatski, upišeš svoje podatke, ideš skroz dolje, upišeš karticu i platiš sa karticom, klikneš na klik i transakcija je završena i čestitke, postao si i ti dobitnik ove megalomanske edukacije sa kojom možeš napraviti jako puno dobrih stvari i novaca preko Instagrama i TikToka. I zato ti čestitam na tvojoj odlici i vidimo se u pobjedničkom timu zajedno.